do eto kad si ti već pokrenuo izgubili ste oko sokolova Ko će biti novog oko sokolo neće biti novog oko sokolog jer jednostavno nemamo ovaj nemamo rješenje evo najiskrenije nemamo rješenje jer uzimati kao rješenje nekoga tko je u, unutar sustava mislim da, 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 nije, da nije prava stvar jer ne, ne, ne jamči nekakvu neovisnost i objektivnost neki ljudi koji su mogli to biti, jednostavno, evo, najskrenije nisu zainteresirani. Ne treba im to u životu, ja ih apsolutno razumijem. Ja bih samo htio ovaj, napomenuti da, da odlazak strahonje nije bio nešto što se dogodilo preko noći, nije on usko vezan uz ove nekakve zadnje stvari, uz neke transparente i to. Mario se već i prije razmišljao. Neke, privatne njegove stvari, zapravo promijenio je posao koji više uvjetuje njegov rad vikendom, onda mu se teško posvetiti praćenju svega i s čim nisi sto posto unutra, nije, nije to to, tako da nije ovo strogo vezano uz ovo, ispalo je, ispalo je nažalost ovako kako je, ja bih zaista volio da, da, je on odradio barem polu sezonu do kraja, a i cijelu, cijelu sezonu već kad je, kad je počelo, ali evo, mi trenutno doslovno nemamo, nemamo rješenje, ne sviđa mi se ove ovaj neke izjave koje dolaze od, od strane šefa hrvatskih sudaca, jer ima i, i njegovoga i njihovoga u tom pritisku prema, prema strahu. Njim meni je jedno blesavo što je ispalo u jednom trenutku da, da je on problematičan, jer on niti je nekakva meritorna organizacija, niti je njegovo mišljenje u konačnici važno. Jer postoje neke disciplinske komisije i to. On je bio neovisan analitičar na televiziji i dao je svoje mišljenje, ništa drugo. To on nije bilo ni presudno, ni ovako, ni onako uh, ja mislim da je on odnosno garantiram da je on bio potpuno neovisan da smo ga mi oslobodili svih pritisaka da nitko od nas nije radio nikakav pritisak prema njemu to je bilo najvažnije, niti je netko nešto tražio ja sam inače najviše mrzio kad bi se klubovi javili u ponedjeljak i pitali zašto niste stavili ono ja sam govorio, a di ste jučer? javite se ako ima nešto mislim nije naša emisija nikad nije bila emisija o suđenju koju su svi htjeli da bude ne, ne ne možemo mi svaki faul secirati to ali na neke stvari možemo i nismo mi samo ni kažnjavali kažnjavali i prozivali pokušali smo davati neke pozitivne stvari ali iskreno evo baš smo pa mi među sobom razgovarali shvatili smo da mi kad gledamo utakmice najviše gledaš hoće li biti neka sudačka pogreška E sad ćemo se mi maknuti od toga, sad ćemo mi pokušati to nogometno još dodatno oplemeniti, uh, izvući nekakve lijepe priče iz tog hnl a kojeg ima, nevezano u samu igru, ima, ima sjajnih priča oko stadiona, oko ljudi u klubovima, oko ljudi oko klubova, idemo sa pozitivom, pa evo, nek sad neki drugi to ovaj, procjenjuju i ocjenjuju, komisija više ne mora čekati emisiju da daje svoje mišljenje, šef sudaca je obećao da će Instagram profil koristiti da bi ovaj, educirao. ljude o suđenju. Bog me koliko sam vidio, nije to tako. bili pa Pa evo, možda sad ima neki drugi kanala koji će ovaj, Čekaj, će to, to, proraditi. To misliš na onu komisiju koja kaže, ono, nakon što povuku neke linije, ono, oko pa i onda to kažem, kažu, nema, sad, sad, nema ispada, sad, ispada, kako rekao, da ga HTV nije dovoljno zaštitio, a <laughs> redovito se čekalo njegovo mišljenje, pa onda komisija je davala suprotno. Ali, ono, uglavnom... Ili šute. Hvala, hvala Mariju Strahonji što je bio s nama neko vrijeme. Uh, meni je žao što nije trajao neko dugo koliko je trajao njegov prethodnik. Mi za sada idemo bez, bez, ovoga. Ako bude nešto potrebno, po potrebi možemo reagirati. Imamo mi euro na ljetu. Pa bar za euro gospara. <laughs> Jel sad danj beo sam? Ha, ne znam. To je već. Šta ga držiš u kadru? Ajde. <laughs> Mislim, još to vezano za Euro, to po planu je više manje sve kao što je i prošlo? Bilo. Po planu idemo ono, all in. Imali smo jako dobra reakcije na, na onaj program kad je bio Katar, kad je bio cijeli dan. Ideja je da idemo cijeli dan. Znači opet je brdo analitičara spremno. Opet ćemo imati, imat ćemo stvarno. Imamo i nekih želja još, još malo, malo to osvježiti, nadodati, pojačati, povećati, kako god hoćete. Mislim, interes je ogroman. To, to nije normalno. To će biti show program u Njemačkoj. Jer ne samo mi. Znači, evo, jučer sam vidio opet Kustića, on, konkretno ne mogu živjeti od zahtjeva za, za, ulaznicama. To je... To je mislim, svaki stadion mi da dobijem, mi ga prodamo. Bez ikakvih problema. Ali u takvoj situaciji su i Turci, i Srbi, i Grci, i, i Grci kako dođu. No. Znači, Njemačka graniči sa devet zemalja, sedam je već plasirano. A i Poljska i Luksemburg imaju još mogućnost. Uh -huh. Tako da samo to, to će biti potpuna ludnica, tako da ćemo i mi to pokušati pratiti ići će kad god krene prva ovaj, utakmica treba na prije ide emisija i do kraja. Uh -huh. Do kraja učimo. Tako da one dane kad su tri utakmice, igra se 15, 18, 21 program i od 14 do, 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 do ponoći ovo kad bude paralelno, moći se igrati na haerteu i bit će snimke kad bude potrebno naše pratimo što više možemo koliko god možemo i to je to. Biće i nekih iznenađenja u ovom um, komentatorskom dijelu. Ma bi, biće zanimljivo. Ja, ja se stvarno ovaj, užasno se tome veselimo svi skupa jer bilo ono na jednom trenutku naš malo kvalifikacija. nije, <laughs> nije sve Bilo bi gledat... to je tužno prvenstvo. Pa, kad... je, evo, ja, sam, ja, sam, bio kad je bila Južna Afrika 2010. To je stvarno tuga. Da. To je baš tuga. Ono. I tada smo radili bili program cijeli dan. Ali tada je bilo još ona old school, pa je bilo A, i, perva, pervan je i pervana, i, <laughs> i vičko... pjevanja, i viceva, to je baš bilo ono. Ali moram si nešto izmišljati, jer ne, nije to to. Tako da to kad smo preživjeli, te ovaj, kraj kvalifikacija, sve drugo, je, sve drugo je dobro, ali onako nam je ludilo ovo ovaj. ljeto, je 12 dana poslije finala, eura, Olimpijski početak olimpijskih gara, tako da ko preživi priča. <laughs>